Dobar dan, dragi učenici. Ja sam Mila Galić i danas ću biti vaša profesorica. Na današnjoj video lekciji govorit ćemo o pričama iz Vukovara, književnika Siniše Glavaševića, a u sklopu mjesečne teme od prošlosti do budućnosti. Što vas sve očekuje u današnjoj video lekciji? Čitat ćete priče koje govore o svijetu i čovjeku da biste bolje upoznali sebe i svijet. Uspoređivat ćete odabrane priče te uočavati njihovu višeznačnost. Primjenjivat ćete svoje znanje o književnim tekstovima. Da biste potpunije razumjeli stvaralaštvo književnika Siniše Glavaševića, obrazlagat ćete važnost društvenih i povijesnih okolnosti. Moći ćete na temelju prethodnih znanja procijeniti čitane priče. Za praćenje ove video lekcije potreban vam je mobitel ili računalo s pristupom internetu, bilježnica i olovka. Pa krenimo. Pred vama se nalaze podaci o Siniši Glavaševiću. Na temelju ponuđenih pojmova ili podataka oblikujte rečenice o njemu te istražite i pronađite podatak gdje se danas nalazi njegov grob. Usporedite. Siniša Glavašević rođen je 4. studenoga 1961. u Vukovaru. Bio je novinar, ratni izvjestitelj i urednik Hrvatskog radija Vukovar. Izvještavao je tijekom Domovinskog rata. Budući da je ranjen krhotinama granate, završio je u Vukovarskoj bolnici. Prije smrti šalje svoje priče objavljene kao priče iz Vukovara. Iz bolnice ga vode na Ovčaru gdje je ubijen 20. studenoga 1991. i pokopan u masovnoj grobnici. Njegov se grob danas nalazi na Mirogoju u Zagrebu. Pročitajte, poslušajte dio iz uvoda u priče iz Vukovara, a nakon toga odgovorite na pitanja. Pred vama se nalazi pismo koje Siniša Glavašević piše svom prijatelju književniku Mladenu Kušecu. Mladene, u razrušenom Vukovaru nešto sam, uz novinska izvješća, napisao i za svoju dušu i za dušu Vukovara. Ako uspijem, poslat ću vam faksom svoju dječicu, pa vas molim da, kad to pročitate, kažete što je to i treba li to još kome osim meni i mome gradu. I dan kasnije, 12. studenoga u 17 sati 31 minutu, počeli su na privatni faks u zagrebačkom predgrađu stizati priče Siniše Glavaševića. Razmislite o ulomku i odgovorite na sljedeća pitanja. Protumačite misao pisati za svoju dušu. Objasnite zašto autor spominje i dušu Vukovara. Pred vama se nalaze fotografije. Naslovite ih s obzirom na asocijacije koje svaka fotografija pobuđuje u vama. Slijedite primjer. Usporedite svoje naslove s predloženima. Priča o roditeljima, priča o ljubavi, priča o prijateljstvu i priča o ratu. A sad razmislite što djeci znače roditelji i zašto je važno da roditelji provode vrijeme s djecom. Poslušajte, pročitajte pažljivo ulomke iz priče za roditelje, a nakon toga iskažite svoja zapažanja. Najljepše je imati djecu, jer djeca su budućnost.
Ona se nada u bolje sutra. Vjera da će ono što slijedi zaštititi starost. Kad čovjek ima djecu, onda je sve bolje. Jer kada vas svi napuste, opet vam ostaju vaša djeca. Zapišite svoja razmišljenja o pročitanom ulomku. Zašto je najljepše imati djecu? Pronađite dio rečenice izraza koji otkriva preneseno značenje. Protumačite svojim riječima značenje izraza. Poslušajte ili pročitajte drugi ulomak. Naučite djecu da se smiju, da misle lijepo, da ih upozorite da njihova htjenja ne budu veća od nebeskog svoda, da njihove ruke ne prljaju ničija djetinjstva i ničije želje. Morate ih jednostavno naučiti da ljube, jer tko ljubiti zna, toga ljube. Ljube njegova nastojanja, toplinu njegove dobre ruke, njegove poglede. Izdvojite iz ulomka što djeca trebaju naučiti od svojih roditelja. Zamijenite riječ htjenja drugom riječju jednakoga značenja. Protumačite zašto htjenja ne trebaju biti veća od nebeskoga svoda. Objasnite preneseno značenje istaknutog dijela rečenice. Da njihove ruke ne prljaju ničija djetinjstva. Što bi to značilo prljati nečije djetinjstvo? Protumačite značenje rečenice. Jer tko ljubiti zna, toga ljube. Navedite primjere kad ste pokazivali ljubav onima oko sebe. Usporedite. Preneseno značenje uočava se u rečenici koja za djecu kaže da su budućnost i nada u bolje sutra. Sve u što odrasli vjeruju da se može učiniti boljim i kvalitetnijim u životu, napravit će oni koji ostaju, njihova djeca koji su pripremali za život i pružili im ljubav. Sigurno ste pronašli značenje riječi htjenja, a nju možemo zamijeniti riječima nastojanja, namjere, želje za postignućima. I zaključili da u svojim željama trebamo imati mjeru, uvažavati potrebe drugih i razmišljati o zajedničkom dobru. Pred vama se nalazi sljedeći ulomak. Pažljivo ga pročitajte i nakon toga zapišite bilješke prema smjernicama. U ulomku se nalazi riječ satrti, a ona ima značenje uništiti ili razoriti. Odgovorite na sva njihova pitanja. Nađite vremena za njih, pa makar morali poslije čitati i stare novine. Poljubite njihove dobre djetinje snove. Učinite da njihove čudesno blistave oči vide samo dobra svitanja, vedre dane i velike zvijezde. Ne dopustite da njihovu maštu satre zlo. Izdvojite iz ulomka što roditelji trebaju činiti za svoju djecu. Objasnite kako dječje oči mogu vidjeti vedrinu svijeta? Koju pjesničku figuru prepoznajete u nizanju motiva onoga što dijete treba vidjeti? Protumačite svojim riječima njezino značenje. Obrazložite koje zlo može satrti dječju maštu. Usporedite bilješke sa svojima. Roditelji trebaju odgovarati na dječja pitanja, poticati njihove snove, donositi im u životu radost i dobrotu.
Sigurno ste zamijetili da ulom možemo prepoznati gradaciju. Dijete treba vidjeti dobra svitanja, vedre dane i velike zvijezde. Gradacijom se naglašava važnost sretnog odrastanja. Dječju maštu mogu satrti ili uništiti životne poteškoće, gubici najbližih, obiteljske prilike ili rat. Sad zamislite kako su se osjećala djeca u okupiranom gradu u vrijeme rata. Opišite što vidite i što čujete. Slijedite primjer. U tamnom podrumu čujem zvukove granata. Čini mi se da su sve bliži i jači. Hladno mi je i osjećam strah. Poslušajte, pročitajte ulomak iz priče o djetinjstvu. Svatko ima pravo na djetinjstvo. Svatko ima pravo, ali ima onih generacija koje ga naprosto daju u zamjenu za buduća djetinjstva. Takvima je hrabrost urođena. Takvima pripada svijet. Pripada im čak budućnost. Međutim, generacije o kojima govorimo ni to ne mogu uzeti. Jer djetinjstvo je čovjeku sve što ima. Ona neiscrpna snaga koju poslije cijeli život troši. Ako svijetu daruju djetinjstvo, onda njima ne ostaje ništa. I tako u krug. Takva djeca bez djetinjstva odmah postanu odrasli ljudi. Istrošeni, umorni. Postaju hodajući spomenici žrtve čovječanstva. Oni su istodobno strah i divljenje. Oni u duši vječito nose suprotnost suza i smijeha, radosti i patnje. Pročitajte slike koje ste napisali prije ovog ulomka. Povežite ih sa sadržajem čitanoga, slušanoga ulomka, te izdvojite sličnosti i razlike. Nacrtajte u bilježnicu kružnicu u kojoj ćete upisati riječi ili pojmove u kojima uočavate slike djece o radu. Da biste to uspješno napravili, vratite se prethodnom ulomku. Usporedite napisano. Vjerojatno ste uočili da se spominju odrasli ljudi, istrošeni, umorni, hodajući spomenici, žrtve čovječanstva. Nastavite s čitanjem sljedećeg ulomka, provjerite razumijevanje ulomka. Razmišljam dok ovo pišem, gdje je moje djetinjstvo? Ima li išta čovjek poslije djetinjstva? Naravno, osim sjećanja. Plutam tako vlastitim mislima i kao gusar pokušavam sam sebe orobiti za neku uspomenu. Rat me zbunjuje, ali se nadam da ću naći nešto lijepo. Objasnite koju ulogu imaju postavljena pitanja. Komu su pitanja namijenjena? Navedite razloge zbog kojih čovjek mora tragati za svojim djetinjstvom. Koje su to životne situacije? Izvojite rečenicu prenesenog značenja ili metaforu. Protumačite svojim riječima kako shvaćate njezino značenje.
Vrijeme je za kratak odmor, a nakon odmora provjerite napisane odgovore. Postavljena pitanja namijenjena su nama, čitateljima, i potiču nas na razmišljanja o značenju djetinjstva u našim životima. Sigurno ste zapisali da za djetinjstvom tragaju oni koji su doživjeli rat, probleme u obitelji ili bili zlostavljani. Ne znaju što znači sretno djetinjstvo jer ga nisu živjeli i prerano su trebali odrasti. Rečenica koja ima preneseno značenje je rečenica: plutam tako vlastitim mislima. Pokušavam sam sebe orobiti za neku uspomenu. Pretpostavljam da ste objasnili tu rečenicu da u teškim životnim situacijama ne možemo prepoznati ništa lijepo, gubimo sami sebe, pokušavamo se sjetiti lijepih trenutaka i pronaći neki smisao. Zapišite tri očekivanja od priče koja govori o zagrljaju i tri očekivanja od priče koja govori o neprijateljima. Usporedite. Priča o zagrljaju mogla bi govoriti o ljubavi, bliskosti i utjesi koje ljudi pružaju jedni drugima. Priča o neprijateljima sigurno govori o ratu, mržnji, ubijanju i strahu. Učitajte sad upute za čitanje ulomaka. Iskažite svojim riječima emocionalni doživljaj pročitanih ulomaka. Ulomcima će se pojaviti riječ neumitnost, a ona znači neizbježnost. Objasnite koje životne neizbježnosti potiče ljude da se vrate sebi i shvate što je u životu važno. Izdvojite rečenice u kojima otkrivate slikovitost u prikazivanju zagrljaja. Koje emocije o vama budi riječ zagrljaj? Razmislite. Riječ jarost ima značenje gnjeva ili srdžbe. Protumačite kako se mržnja može pretvoriti u prah i pepeo. Koji osjećaj može spasiti ovaj svijet i uništiti neprijateljstvo? Objasnite koja je to njegova snaga. Povežite poruke pročitanih ulomaka i protumačite emocije koje ih povezuju. Ove su vam smjernice bitne, pa i zato pročitajte još jednom prije čitanja samih ulomaka. A sad pročitajte, poslušajte odabrane ulomke i usporedite ih s početnim očekivanjima. Priča o zagrljaju. Tek kad smo ostali goli i bosi pred strašnom životnom neumitnošću, kad smo skinuli sa sebe sve prljave navike koje smo navlačili svako jutro pred zrcalom, a zaboravljali skidati, kad smo se riješili svega onoga što nas čini opasnima, tek tada smo se onako jadni, a opet mali, pod zvijezdama zagrljali. Ja sam sad konačno shvatio važnost i bit zagrljaja. Kada nekoga grlite, to je znak da nemate više riječi zahvalnosti što je s vama. To je ono hvala koje vas pokreće da u tom trenutku živite samo za tu bliskost. Priča o neprijatelju. Često i ne znate, ali događa se da vaši pozdravi, vaše iskrene i dobre želje ostanu u sjeni nečije mržnje. Jedino što možete jest upitati se jeste li baš vi to zaslužili. To, doduše, neće smanjiti nastalo neprijateljstvo.
ali će vam umanjiti tugu. A može se čak dogoditi da se mržnja zanese u svoje jarosti, pa da samu sebe pretvori u prah, u ništa. A može se dogoditi da mrak zadavi svaku ružnu misao. Ali to se može dogoditi tek ako je u svijetu ostalo makar malo ljubavi. Zato, ako je u vama ima, ne štedite je. Podijelite, dajte djelić svoje ljubavi prvome do sebe i bit će manje neprijatelja. Utvrdite značajke priča Siniše Glavaševića i procijenite svoje zapažanje o čitanim ulomcima priča. U zagradi se nalaze ponuđeni pojmovi. Dopunite rečenice da bi svaka rečenica imala potpun smisao. Usporedite svoje odgovore s napisanima. Čitane priče Siniše Glavaševića od nas traže misalnu angažiranost. Na razmišljanje nas potiču brojna retorička pitanja. Autor u pričama otkriva svoje razmišljanje o životu, ljudima i ratu, te iznosi životna iskustva. U pričama uočavamo brojne pjesničke figure i osjećajnost, a istodobno nose važne životne spoznaje, što upućuje na lirsko misaona obilježja priča. Priče svjedoče o teškim danima opsade Vukovara u Domovinskom ratu. Autor diže glas protiv mržnje, neprijateljstva, ubijanja i stradanja ljudi. Stoga su antiratna proza. Vrednujte svoj današnji rad upisujući da ili ne uz ponuđene tvrdnje. Napominjem da se možete vratiti dijelovima lekcije s kojim ste bili nezadovoljni i popraviti svoj rezultat. Pred vama su zadaci za samostalan rad. Opišite kako zamišljate književnika Sinišu Glavaševića. Što su vam pročitane priče otkrile o njemu? Koje ste njegove osobine uočili slušajući, čitajući odlomke odabranih priča? Drugi zadatak, pročitajte priču koju je Siniša Glavašević namijenio svakome od vas. Priča za tebe. Napišite svoj dojam o pročitanoj priči. Zaokružite misli koje biste željeli sačuvati u sebi i primijeniti u životu. Objasnite što je u životu sreća. Razmislite, poznajete li ljude koji vas čine sretnima? Sigurno poznajete. Napišite im koliko vam znače. Navedite primjere kad sebe svoje vrijeme darujete drugima. U trećem zadatku možete poslušati pjesmu Enesa Kiševića Mrž, koja se nalazi na napisanoj poveznici. Koristeći se riječnikom, pronađite značenje manje poznatih riječi. Utvrdite kako je sadržaj pjesme povezan sa sadržajem priča. Zapišite antiratnu poruku pjesme Mržnje. Četvrti zadatak nudi vam mogućnost da pogledate dokumentarni film o Siniši Glavaševiću, Zaustavljeni glas, redateljice Višnje Starešine. Napišite prikaz filma. Dragi učenici, stigli smo do kraja današnje video lekcije. Neka vam poruke priča Siniše Glavaševića pomognu da postanete bolji ljudi. Do nekog idućeg susreta, lijep pozdrav!